13. svibnja 1984. Proljetno popodne u blizini Tempe na Floridi. Nakon što su jedno vrijeme proveli s majkama, dvojica dječaka otrčala su se igrati sa zmajevima. Savršen nedjeljni provod. No uskoro je vjetar donio grozan smrad. Krenuli su u istraživanje i pronašli nešto što će pamtiti do kraja života. U 1984. na slobodi je bio silovatelj i ubojica. Bio je okrutni i zastrašujući grabežljivac. Iako je u početku ostavljao dojam da to čini nasumce, izbor žrtava je bio itekako selektivan. Zanimanje ili frizura žene bili su dovoljni da ona postane njegova meta. Treba vremena prije nego što se može utvrditi obrazac po kojem netko djeluje. Ja sam Jim Kellstrom, bivši ravnatelj FBI ureda u New Yorku. U svom svijetu serijski ubojica pažljivo pokušava napraviti ravnotežu između prijetnji da će ga uhvatiti i neodoljive potrebe da se javno govori o njegovim zločinima. Naš je posao da iskoristimo sve što možemo kako bismo ga izbacili iz ravnoteže. Dječaci su pronašli truplo nage žene koja je ležala u korovu pokraj ceste. Truplo se ondje nalazilo oko 3 dana. Ruke su joj bile vezane iza leđa, a uže je imalo produžetak koji joj je bio vezan oko vrata, kao uzica. Truplo su prekrivale modrice, mjehuri i insekti. Po položaju tijela, detektivi su znali da se ne radi o tipičnom ubojstvu. Kada je primio prvi poziv, Gary Terry bio je upravo imenovan načelnikom jedinice za krupne zločine. Ono što je meni bilo potresno bila je činjenica da su joj noge bile raširene oko metar i pol, od pete do pete. Prizor koji nikada neću zaboraviti. To je bilo toliko groteskno da se činilo da je truplo namjerno stavljeno u taj položaj. Je li ubojica namjeravao šokirati onoga tko će truplo pronaći? Tehničari za obradu mjesta zločina fotografirali su truplo. Pažljivo su spakirali ono malo dokaznog materijala koliko je ostalo, tkaninu koja je bila vezana u čvor. Detektiv Pops Baker, koji je radio na šerifovom odjelu, pronašao je i tragove guma. Izradio je odljeve u gipsu. Pomoću odljeva u gipsu može se otkriti proizvođač i veličina guma i time pomoći stručnjacima u zaključivanju koje je veličine i marke auto kojeg vozi kriminalac. Isto tako mogu dokazati njegovu prisutnost na mjestu zločina. Pozornik je utvrdio da je žrtva bila silovana i zatim zadavljena. S obzirom da se bojao da to neće biti izolirani slučaj, poručnik Terry odmah je kontaktirao forenzički laboratorij FBI-a u Washingtonu.
FBI laboratórij je jeden od najboljih forenzičkih laboratórija u državi. U njemu rade stručnjaci za sve tipove dokaznog materijala. FBI-ev stručnjak za čvorove analizirao je poveze koji su se nalazili na ručnim zglobovima i oko vrata žrtve. Skinuli su ih sa žrtve u nadi da će moći povezati ubojicu s njegovim dijelom. Možda će moći razotkriti nešto o njegovoj prošlosti. Specijalni čvorovi mogu razotkriti je li ubojica bio mornar ili je bio u vojsci. Ali povezi su bili vezani u obične čvorove koje je mogao vezati bilo tko. Stručnjak za vlakna analizirao je nit koju su pronašli u blizini trupla. Četkicom je odstranio mrvice s tkanine. Analitičar je pažljivo proučio mrvice, no nije očekivao da će nešto pronaći. Takvi se dokazi izgube s obzirom na vremenske uvjete ili putem kontaminacije mjesta zločina. Što se tiče vlakana kao dokaznog materijala, 4 sata nakon zločina izgubi se 80% dokaza, nakon 48 sati 96%, a nakon 3 dana su šanse da se išta pronađe gotovo nikakve. Zato se iznenadio kada je otkrio djelić crvenog najlonskog vlakna. Sastojalo se od 3 resice, imalo je sjajni pokrov. Po veličini, tipu i obliku, pretpostavio je da se radi o vlaknu tepiha, možda iz ubojičinog auta. Analitičar iz FBI laboratorija rekao je detektivima da tu informaciju ne daju u javnost. Ako se radi o serijskom ubojici, možda bi ga objavljivanje saznanja o vlaknu navelo da promijeni obrazac ponašanja ili vozilo. FBI-ev laboratorij koji se bavi analizom guma također je bio uspješan. Na osnovi odljeva u gipsu utvrdili su da nisu bile iste marke. Sve su bile veoma izlizane i stavljene naopako. Crna strana gume, koja se stavlja unutra, bila je stavljena prema van. Takva nepravilnost može biti jaki dokazni materijal. Žrtva je identificirana na osnovi otisaka prstiju. Radilo se o 20-godišnjoj Elani Long, djevojci iz Laosa, koja je bila egzotična plesačica. Njezin dečko ju je prepoznao na osnovi slike iz novina. Policajci su ispitivali druge djevojke koje su se bavile prostitucijom, ali nisu dobili nikakve informacije koje bi inkriminirale njezinog dečka ili bilo koga drugoga. Samo 2 tjedna kasnije, detektiv Pops Baker i poručnik Gary Terry pozvani su da dođu na drugo mjesto zločina, ruralno područje pored autoceste. Poput Lane Long, i ova je žrtva bila žena i bila je naga. Ruke su joj bile vezane i na vratu i imala je čvor s uzicom. Ali ovaj je čvor bio drugačiji. Radilo se o petlji kao na vješalima. Kada sam stigao na mjesto zločina, prvo što sam pitao policajca koji je čuvao mjesto zločina, je li vezana? Rekao je da. Tako da nam se dogodilo da smo prije jako rijetko imali vezane žrtve, a sada smo imali 2 u 2 tjedna. Znali smo da smo suočeni s problemom.
So we knew we had a problem. Ova žena nije dugo bila mrtva. She's still warm. S obzirom da je zločin otkriven ranije od prethodnog, ostalo je i više dokaznog materijala. Detektivi su pronašli mušku maslinastu majicu kratkih rukava i nekoliko vlasi kose, za koje su tvrdili da nisu pripadali žrtvi. Z grmlja, koje se nalazilo nedaleko od žrtve, visila je njezina bijela trenirka i gaćice, koje su bile natopljene krvlju. S obzirom na brutalnost njezinih povreda, detektivi su znali da se borila za život. Bila je silovana, zadavljena, pretučena. I vrat ju je bio prerezan skoro od uha do uha. Mrtvozornik je otkrio tri uzroka smrti. Gušenje, povrede glave i duboka povreda vrata. Isto kao i ranije, nađeni su tragovi guma. Odljevi u gipsu su analizirani radi usporedbe s tragovima koje su pronašli na prvom mjestu zločina. I ovog su puta pronašli trostruke resice u vlaknima, no nije bilo sjajnog pokrova. Lane Long nisu mogli povezati s drugim ubojstvom i više ga nisu smatrali osumnjičenim. Predmeti pronađeni na mjestu zločina nudili su druge tragove. Zelena majica bila je velika i sugerirala je građu osobe. Vlasi su bile smeđe i pripadale su bijelcu. Te dvije informacije su bile početak sastavljanja profila ubojice. Stručnjakinja FBI-a za gume Sandy Wissimer analizirala je otiske guma. Tragovi su bili isti kao oni koji su pronađeni na prvom mjestu zločina. Prednost odljeva u gipsu u odnosu na fotografiju leži u tome da odljev mogu podići i mogu ga osvijetliti iz različitih kutova i različitih smjerova. Nadajmo se, ako postoje bilo kakvi urezi ili zarezi ili kamenčići koji su zapeli za gumu, ja to ondje u odljevu mogu vidjeti. Ali možda je najbolji dokaz bilo baš ono što nije znala. Znala je da su dvije gume uobičajene gume marke Goodyear Viva, ali treća guma nije bila na FBI-evom opširnom popisu guma. One of the tire impressions they could not identify from their files. Jedan od otisaka guma nisu mogli identificirati. Nije bio u njihovoj evidenciji. Ali poslali smo detektiva Bakera kod stručnjaka za gume proizvođača u gradu Akronu. Oni su bili u mogućnosti identificirati tu gumu. Radilo se o Vogue gumi. A 1984. to je bila ručno rađena guma koja je bila dio standardne opreme Cadillaca. Policiji je bilo rečeno da će, ako pronađu auto s takvom gumom koja je postavljena s unutarnjom stranom prema van, to biti sigurna identifikacija kao otisak prstiju. Analiza rane koju je žrtva zadobila nožem razotkrila je da je ubojica imao nož oštrice 7,6 cm. Sada smo imali dvije žrtve, forenzički povezane. Znali smo da se radi o serijskom ubojici. Poručnik Terry je rekao patrolnim policajcima: tražite bijelca smeđe kose i srednje građe. Vozi auto srednje veličine s gumama koje su postavljene s unutarnjom stranom prema van.
U skladu s preporukama FBI-a, Terry nije spomenuo dokaze vezane uz vlakna i ništa u vezi s povezima. Na osnovi skice koju su objavili mediji, identificirana je druga žrtva. Radilo se o 22-godišnjoj Michelle Sims, koja je imala policijski dosije zbog prostitucije. Dan ranije prijavljen je njezin nestanak. Ključna osoba istražnog tima bio je detektiv Randy Latimer. U tom trenutku shvatili smo da imamo posla sa serijskim ubojicom i činilo nam se da vreba prostitutke. Otišli smo na područje na kojima se zadržavaju prostitutke. Počeli smo ih kontaktirati i govoriti im što se događa. Davali smo im naše posjednice da bi nas mogle kontaktirati ako vide nešto čudno. Tražili smo informacije, bili smo frustrirani jer nismo mogli pronaći nikakve tragove. Zatim 24. lipnja Terry, Baker i Latimer pozvani su na treće mjesto zločina. Radilo se o još jednoj ženi, no obrazac je, čini se, bio različit. Ova je bila u potpunosti obučena i nije bilo poveza. Ovoga puta stručnjak za vlakna s kojim su prije surađivali nije bio na raspolaganju i taj zadatak je dobio netko drugi. Njega nitko nije tražio usporedbu novih dokaza sa starima, niti je odmah započeo s analizom. Kada su je identificirali, životni stil žrtve nije odgovarao obrascu. Dvadesetdvogodišnja Elizabeth Ludenbeck bila je stidljiva radnica. Nije imala policijski dosije, niti je bila prostitutka, iako je često posjećivala barove. Na zabilješci u njezinoj sobi pisalo je da se kontaktira njezinog dečka u slučaju da se njoj išta dogodi. Detektivi su naredili da se on podvrgne detektoru laži. Did you know Elizabeth Ludenbach? Yes. Did you have a relationship with Elizabeth Ludenbach? Yes. Did you ever harm Elizabeth Ludenbach? No. Nije prošao na testu detektora laži. Postao je glavni osumnjičeni. How you doing? Well, that's very interesting. Great. Yeah? Yeah? Yeah, that's fantastic. That's really great. That's good news. Looks like Ludenbeck is ours. They good. Found red fibers that connected up. Rezultati su objavljeni 3 mjeseca nakon što su otkrili Elizabetino truplo. FBI imao dokaz koji se podudarao s onima iz prva dva ubojstva. Crvena vlakna tepiha koja su bila identična. Sada su imali 3 međusobno povezana ubojstva. Ali sada smo uzeli cijelu jedinicu za ubojstva i koncentriramo se na ove slučajeve. Pratimo tragove, primamo telefonske pozive i provjeravamo te dojave. Istražujemo podatke o žrtvama i ništa ne uspijevamo saznati. I sve što možemo učiniti je, nažalost, čekati da otkrijemo žrtvu broj 4.
is discovered. And that is victim number four. Sedmog listopada pronađeno je još jedno truplo. Ovaj put su poslali detektiva Steve'a Kriba da pomogne u obradi mjesta zločina. On, Terry, Baker i Latimer pronašli su prvi dokazni materijal, žrtvin grudnjak. Nago truplo mlade crnkinje nalazilo se u blizini. Većina detektiva isključila je mogućnost da je i ona žrtva serijskog ubojice. Bila je silovana, ali za razliku od drugih nije bila zadavljena. Nije bilo ni poveza. Isto tako bila je crnkinja, a serijske ubojice ubijaju osobe iste rase. Identificirali su žrtvu, 18-godišnju Chanel Devon Williams. Nedavno je bila puštena iz zatvora zbog prostitucije. Zadnji put su je vidjeli prije nekoliko dana kako radi s prijateljicom, također prostitutkom. Bila je mrtva oko 6 dana. Analiza kose i vlakna ukazala je na to da je zločin počinio serijski ubojica. Oba tipa crvenih vlakana pronađene su na Chanelinoj odjeći zajedno sa stidnim vlakama bijelca. Ubojica je promijenio svoju rutinu. Žrtva je bila druge rase i koristio je drugo oružje. Mijenjanje obrasca veoma je rijetko kod serijskih ubojica i stoga će ga teže biti uloviti. Na takvim slučajevima ne radite, nego ih živite i dišete. Odlazite na večer kući i o njemu sanjate. Odlazio sam na večer kući i gledao bih telefon očekujući poziv svake nedjelje. Nekako se događalo da je prva serija trupala pronađena u nedjelju. I zaista, u sljedeću nedjelju, nakon što se pojavilo Chanelino truplo, detektivi su pozvani na još jedno mjesto zločina. Nekoliko arheologa, amatera, pronašli su truplo žene zamotano u plahtu zlatne boje, koja je bila vezana plavom trenirkom. Listovi i gležnjevi bili su je vezani bijelim užetom. Ruke su joj bile naprijed vezane crvenom maramom. Vezao ju je, silovao, zadavio, udario u čelo i vukao kroz prašinu. Činilo se da se ubojica ponovno počeo ponašati po svom starom obrascu. Radilo se o Karen Dinsfriend. Odrasla je u imućnoj obitelji u predgrađu, a umrla je kao prostitutka koju je uništila droga. Unatoč tome što su imali dovoljno da povežu ubojicu s tim zločinom, Steve Kribb je još vidio i crvena vlakna tepiha s trostrukim resicama na Kereninom truplu. Kada znate što tražite, gotovo da vam se sjaje kao krijesnice na žrtvi. To je nemoguće pronaći ostalim istražiteljima koji ne traže taj tip dokaza. Ne bi ih vidjeli. Ali s obzirom da su postala ključna točka u istrazi, kad god smo odlazili na mjesta zločina, to je jedna od prvih stvari koje smo tražili. Crvena vlakna tepiha. Vlakna su uspoređena s onima s drugih mjesta zločina.
odudarala su se. Sada je postojalo 5 slučajeva koji su bili povezani s jednim ubojicom. Postane veoma frustrirajuće kada znate da će netko umrijeti zbog toga što niste zaustavili ubojicu. Imate dovoljno informacija da znate da on to radi, ali nedovoljno da biste ga mogli izdvojiti iz mase, čak i kada biste ga susreli usred shopping centra. Morate zapamtiti da smo u seriji ovih slučajeva bili zabrinuti da će, ako ne zaustavimo tog lika, ako ga ne pronađemo još danas, on ubiti nekog sutra ili prekosutra, a to se i dogodilo. Dva tjedna kasnije pojavila se još jedna žrtva. Mrtvozornik je procijenio da se truplo ovdje nalazilo oko mjesec dana. Identifikacija će zahtijevati posebne mjere. Truplo je u potpunosti bilo mumificirano. Glavu su odvojile životinje. Nije bilo poveza, nije bilo odjeće. A opet bilo je dovoljno pogledati truplo da biste shvatili da je to opet on. Do tog ste trenutka već razvili taj osjećaj da znate da se radi o jednom te istom ubojici. Imate osjećaj za ta mjesta zločina i vidjeli ste prvo, drugo i treće truplo. Četvrtog studenog policija je primila poziv. Muškarac je prijavio da mu je kći bila oteta i silovana. Sedamnaestogodišnja Lisa McVeigh odlazila je s posla biciklom u 2:30 ujutro. Radila je u slastičarnici. Neki muškarac ju je zgrabio dok je vozila bicikl, ubacio u auto i odvezao. Zaprijetio ju je pištoljem, spustio sjedalo na kojem se nalazila, tako da je nitko ne može vidjeti, i rekao joj da skine odjeću. Odveo ju je u svoj stan. Vezao ju je i začepio ju usta. Već je ranije bila seksualno zlostavljana. Znala je prepoznati raspoloženje zlostavljača. Lisa je osjetila da bi ga pružanje otpora moglo razbijestiti, tako da je radila što je želio. Zapamtila je sve što je mogla o okruženju u kojem se nalazila. U početku je virila ispod poveza koji joj je stavio preko očiju. Zatim joj je skinuo povez i vidjela je sve, uključujući i njegovo lice. Bila je sigurna da je sada neće pustiti živu. Odveo ju je u spavaču sobu i silovao 24 sata. Ponekad je spavao, no znala je da je naoružan i da bi je ubio kad bi pokušala otići. Nakon što je bila zatočena cijeli dan, rekao je Lisi da se istušira. Zatim joj je dao neku odjeću i napravio je sendvič. Na njezino iznenađenje, rekao joj je da će je odvesti kući. Oko 3 sata ujutro odvezli su se prema njezinom susjedstvu. Na putu do njezine kuće zaustavio se kod bankomata. Virila je ispod poveza i nastavila je pamtiti detalje.
Banka Howard Johnson, znakovi na cesti. Riječ Magnum na komandnoj ploči njegovog auta. Konačno ju je pustio u blizini njezine kuće. You everything that happened the night when you left work, and I'm going to record you. Istražitelji su bili iznenađeni kako je zapamtila gotovo sve i kako je bila žestoko odlučna da silovatelja uhvate. Iako je nije ubio, u Lisinom su slučaju postojale mnoge sličnosti s prethodnim zločinima. Otmica, silovanje, građa muškarca i boja kose. Čak i crvena unutrašnjost njegovog automobila. Preplavili smo FBI laboratorij stvarima koje smo željeli podvrgnuti analizi vlakana. Slučajevi silovanja, napastovanja, bilo što seksualne prirode, nasilni zločini, sve smo to slali u FBI laboratorij na usporedbu vlakana. 6. studenog 1984. pronađeno je još jedno truplo na istoj cesti gdje je i četvrta žrtva. Iako se truplo raspalo i ostale su uglavnom samo kosti, uzica je još uvijek bila pričvršćena oko vrata. Još jedan povez nalazio se na kosti ruke. U blizini trupla nalazile su se ženina poderana bluza i gaćice i neki nakit. Kada je mrtvozornik razmotrio sve materijalne dokaze, činilo se da pripadaju mladoj bjelkinji. Kasnije je identificirana kao 18-godišnja Jeannie Johnson. Radila je kao prostitutka, nestala je prije 3 tjedna. FBI laboratorij uspio je pronaći jedno crveno vlakno u kosi Jeannie Johnson. Kroz tjedan dana nađeno je još jedno truplo. Kada su Terry i Baker stigli, pronašli su mladu bjelkinju, nagu, osim što je imala dokoljenke. Ležala je licem prema dolje. Kada su je okrenuli, policija je znala po njezinom krvavom licu da je divljački pretučena i da se borila. Bilo je tragova poveza na prednjem dijelu vrata, na oba ručna zgloba i na rukama, ali nisu pronašli uže. Njezine smotane traperice i cvjetni top nalazili su se u blizini trupla. U džepu traperica nalazila se žrtvina vozačka dozvola. Kim Marie Swan je bila 21-godišnja izvanredna studentica koja se bavila egzotičnim plesom. Izgledalo je kao da je ubojica stao pored ceste i izbacio truplo iz auta. Na travi pored ceste vidjeli su se slabi otisci guma. Podudarali su se s gipsanim odljevima koji su ranije napravljeni. Broj žrtava popeo se na 8. Terry i Baker bili su očajni. Odvezli su se u Atlantu kako bi se susreli s detektivom koji je pomogao u rješavanju slučaja Wayna Williamsa, serijskog ubojice kojeg su smatrali odgovornim za 27 ubojstava.
Zato što 1984. nismo željeli javno iznijeti da nismo znali što napraviti, a već smo imali 10, 15 ili 20 rupala, a sumnjivac još uvijek nije bio u pritvoru. Što učiniti? Sjedili smo u njihovom uredu kad smo to doznali. Tijekom tog razgovora zazvonio je telefon i to je bio poziv iz FBI-a u Washingtonu. I iz FBI laboratorija su nam priopćili da su upravo našli dokazni materijal koji se podudara s vlaknom. Dokaznim materijalom koji je bio predan u slučaju silovanja. Ispalo je da se radi o otmici i silovanju Lise McVeigh, koje se dogodilo samo tjedan dana ranije. Stručnjaci su na njezinom puloveru našli odgovarajuća vlakna tepiha s tri resice. To je bio taj prijelomni trenutak koji su čekali. Osnovana je radna skupina. Policajci su podijeljeni u timove, svaki imao zadatak. Pokrenuli su ogroman lov na čovjeka. Patrolna su vozila kružila. Tražili su ubojičin stan i njegov crveni Dodge Magnum. Informacije koje je pružila Lisa McVeigh bile su im putokaz. Radna je skupina dovela dodatno osoblje da traže otmičara Lise McVeigh. S obzirom da je otmičar koristio bankomat, jedan tim istražitelja je dobio sudski nalog za bankovne zapise 4. studenoga za sve mjesne bankomate. Drugi je tim dobio sudski nalog za popis svih Dodge Magnuma u tom okrugu, skoro 500 automobila. Zatim su usporedili zapise banke i popis vlasnika Magnuma, tražeći ime koje odgovara. I jedinstvena stvar koju ste mogli primijetiti na obje liste bilo je ime koje se isticalo, Robert Joe Long. On je obavio novčanu transakciju u rane jutarnje sate. Isto tako, on je bio registrirani vlasnik Dodge Magnuma. Ranije, tijekom tog dana, radna skupina je primijetila crveni Dodge Magnum. Detektivi su zaustavili automobil. Vozaču su rekli da traže sumnjivca u vezi s jednom pljačkom. Identificirali su ga kao Roberta Joa Longa. Fotografirali su ga i napisali izvještaj s terena. Surađivao je, ali im nije dozvolio da pretraže njegov auto. Naravno, kad su ga zaustavili, kontaktirali su sjedište radne skupine i rekli smo im neka ga prate. Neka ne ispuštaju auto iz vida. U to smo vrijeme prikupili skupinu fotografija. Poredali smo fotografije i među njima su bile i njegove. Zatim smo ih pokazali Lisi. Pogledala ih i rekla, to je lik koji me je oteo. I pokazala je Roberta Joa Longa. Poručnik Terry našao je ubojicu. Ali nije mogao riskirati i pogriješiti time što bi obavio uhićenje na brzinu. Trebalo mu je vremena da dobije naloge za uhićenje i organizira svoj tim. Jedinice su u civilnim autima pratile svaki Longov pokret. Možda je osjetio da ga prate jer je počeo čistiti kuću. Čak i kada je usisavao auto, policajci su zaplijenili sadržaje vrećica. Uzeli su sve ono što je Long smatrao uništenim. Nakon nekoliko mjeseci traženja ubojice, radna skupina mu nije namjeravala dopustiti da pobjegne. Za manje od 24 sata nakon što je Lisa McVeigh identificirala Bobija Joa Longa, plan za uhićenje bio spreman. Radna skupina krenula je u akciju. Slijedili su Longa u kino. Ostavljao je dojam da nije svjestan da ga se nadzire. U
We're sitting at the war room we had constructed down the operations center. We're having... Jedan ga tim nadzire u kinu, drugi je tim vani i nadzire njegov auto. I pojavi se sumnja, je li to zaista lik kojeg lovite 8 mjeseci? Je li to zaista lik koji je ubijao sve te žene? Tako da smo u timu koji je nadzirao njegov auto rekli, slušajte, učinite što god trebalo, ali približite se njegovom autu. Baš me briga ako morate i puzati. Idite do auta i recite nam kakve su gume na autu. I tim za nadziranje se vratio i rekao, na autu se nalaze Goodyear gume i sve su s crnim stranicama. I rekao je da postoji neka čudna guma koja se zove Vogue, nešto takvo. I čim je to rekao, znali smo. Kad smo vidjeli auto, vidjeli tu Vogue gumu koja je bila opisana na osnovi jednog od naših odljeva u gipsu. Vidjeli smo sjedalo koje se okreće, koje se može spustiti crveni tepih od vlakana. Nisam ni trenutka posumnjao da se radi o pogrešno osumnjičenoj osobi. We had the right suspect. Terry je izdao naređenje da obave uhićenje. Detektivi su slijedili Longa dok je izlazio iz kina. Nisu ga puštali iz vida. Nisu znali je li naoružan. Dok je prilazio autu, zaskočili su ga. Nije pružao otpor. Bio je na tlu kad sam mu prišao i približio značku njegovom licu. Rekao sam mu da je uhićen. Odvezli su Longov auto u policiju. Steve Cribb je odmah otrgnuo komad tepiha i odjurio s njim FBI stručnjaku za vlakna. U međuvremenu, Randy Latimer i članovi radne skupine obavili su razgovor s Bobbyjem Joe'om Longom, koji je odbio iskoristiti pravo na odvjetnika. Dobro su se pripremili. Savjetovali su se s behavioristima o tome kako da obave intervju. Plan je bio da u početku govore samo o Lisi McVay. Long je odmah priznao. Nakon što je priznao silovanje i otmicu Lisa McVay, razgovarali smo o tome zašto ju je oslobodio i što mu se tada događalo u glavi. Nastavio sam s pitanjima vezanim uz prostitutke. Jeste li ikada pokupili prostitutke? Rekao mi je da je, u Miami-u. Pitao sam ga za ovu lokaciju, a on je rekao da možda je. Zatim su počeli s njim razgovarati o ubojstvima. U početku je negirao da je počinio i jedno od tih ubojstava. I dok je trajalo ispitivanje, FBI-ev stručnjak za vlakna pregledao je tepih iz Longovog auta. Usporedio je uzorak sa ostalima. To je bio trenutak istine. Čim su ih stavili pod mikroskop, FBI agent ih je nazvao i rekao, podudaraju se. Vlakno tepiha iz auta podudara se s vlaknom s mjesta zločina. Terry je Latimeru priopćio vijesti. Zatim je Latimer to objasnio Longu. Rekao mu je za vlakna i kakvu bitnu ulogu ona igraju i o Longovoj smeđoj vlasi koja je pronađena na mjestu zločina i za Vogue gumu. Latimer je dao Longu do znanja da su mu već prilikom pronalaska drugog trupla bili na tragu. Dokazi su bili nadmoćni.
Imao je nekako raširena koljena i gledao je prema dolje, među svoja stopala i rekao je, da, ja sam to napravio. Pitao sam, napravio što? A on je rekao, ubio sam ih. Ubio koga? Rekao je, ja sam ubio sve one djevojke u novinama, ja sam ih ubio. Long je opisao svako ubojstvo. Razgovor je potrajao 5,5 sati. Bobby Long nije pokazao nikakve osjećaje, nikakvo žaljenje. Njemu je to bio svakodnevni razgovor kakav vi i ja sada vodimo ovdje. Na kraju ne pamtim jesam li ga baš ja pitao zašto je to radio, a on je rekao da je to njegova tajna i da će je ponijeti u grob sa sobom. Tijekom intervjua priznao je 9. ubojstvo. Kada su detektivi pronašli njezine ostatke, također su pronašli još malih crvenih vlakana tepiha. Žrtvu su identificirali putem zubarskog kartona. Radilo se o konobarici Vicki Elliot. Long je isto tako pomogao pri identifikaciji 6. žrtve. 22-godišnja Kimberly Hobbs bila je na ulici poznata pod nadimkom Šećer. Kasno te noći, Terry je sazvao konferenciju za tisak. Predstavnici medija pomislili su da će policija objaviti pronalazak još jednog trupla. Bili su šokirani uhićenjem. Bobby Joe Long, and he's presently been charged with 10 homicides that have occurred over the course of the past 6 months within Hillsborough County, Pasco County, and the city of Tampa. He was arrested without incident and has subsequently confessed to several of the homicides under investigation. Do you have evidence for all the homicides? When did you arrest him? Open five. Sljedećih su dana detektivi saznali da oni nisu jedini koji prate Longa. Član radne skupine Charles Troy, detektiv okruga Pasco, shvatio je da Long odgovara opisu čovjeka koji je silovao jednu ženu iz okruga Pasco prije nekoliko mjeseci. Troy je temeljito pretražio Longov stan u potrazi za dokazima. Pronašao je fotoalbum pun fotografija nagih žena, uključujući i žrtvu silovanja. U zatvoru je Long priznao i hvalio se zločinom. Detektivi su pronašli odjeću i nakit drugih žrtava. To je uobičajeno kod serijskih ubojica. Zadrže fotografije ili druge trofeje osoba koje su ubili. Detektivi su ubrzo shvatili da je Long silovatelj iz malog oglasnika, koji je dobio takav naziv po načinu djelovanja. Pročešljao je oglase tražeći žene koje su prodavale krevete ili neki drugi namještaj. I kada bi ga one pustile da uđe, brutalno ih je silovao. Nikada nije ulovljen. Long je možda silovao više od 50 žena tijekom 70. i 80. To je samo pokazatelj koliko su fizički dokazi i dokazi tragova bitni. Isto tako ukazuju na važnost suradnje s laboratorijem i koliki trud moraš uložiti na samo mjesto zločina. Morate biti usredotočeni i to obaviti polako i biti profesionalni neovisno o tome što radite. Često je odgovor točno ispred vas. I najmanja mrvica, najmanji dio informacija može biti ključni i prijelomni u nekom slučaju. Detektivi su pomislili kako je užasan niz od 8 ubojstava konačno iza njih. Ali u četvrtak, na dan zahvalnosti, par koji je šetao, pronašao je lubanju, kosti, nešto malo odjeće i 3 komada užeta, uključujući i povez koji je sličio na uzicu. Ono u čemu je zaista uživao bila je bol, mučenje, bolovi, kontrola koju je imao nad svojim žrtvama.
To možete vidjeti na mjestima zločina prvih ubojstava, gdje postoji uzica pričvršćena uz vrat. Davio ih je dok ne bi pale u nesvijest. I kada bi se probudile, on bi još uvijek bio ondje silujući je, mučeći je. U tome je Long uživao. Ubijanje. Služilo je samo kao metoda uklanjanja svjedoka. To je mogao raditi bez ikakve grižnje savjesti, bez ikakvih problema. Kada je forenzički zubar povezao truplo s izvještajem o nestaloj osobi, Long je priznao. Žrtva se zvala Artis Ann Wick. Bila je na popisu nestalih osoba 8 mjeseci. Ironično je to da je Wick bila prva žrtva, a pronađena je posljednja. S njom je broj ubijenih dosegao 10 žrtava. Ali Terry je bio uvjeren da ih ima i više. Siguran sam da je ubio još žena. I ne znam hoćemo li ikada pronaći ta trupla ili otkriti druge slučajeve. Bobby Joe Long dobio je 6 doživotnih kazni i 693 godine za napade na žene u razdoblju između 1984. i 85. Za ubojstva i silovanje Lisa McVeigh dobio je 33 doživotne kazne. Osuđen je na smrt zbog ubojstva Ginny Johnson i Michelle Sims. Nakon priopćenja kazne, Long je izašao iz sudnice, fučkajući neku melodiju. Long je stroj za ubijanje. Postao je veoma vičan onome što je radio, veoma spretan. On je u tome uživao. Because he will kill again. He enjoyed it. Long je i dalje na čekanju za smaknuće u saveznoj državi Floridi.